Čini mi se da je tužna. Zdravo, Kiro. Pozdrav, klinci naučnici. Tužnu pjesmu pjeva Kira i u naša srca dira. Kiro, zašto si tužna? Tužna sam jer smo se preselili u drugi grad i odjednom sam ostala bez svojih drugara i tako sam sama. Ajoj, razumijem da ti je teško jer ne viđaš svoje prijatelje. Ovdje trenutno nikoga ne poznaješ. Strpi se malo, sigurno ćeš brzo upoznati nove drugare i sa nekima se isprijateljiti. Ali ja volim samo svoje stare drugare. Tako sam tužna da bih mogla plakati od tuge. Ajoj, kada vidim Kiru tužnu, ja se rastužim. Zato bih da je što prije razveselim. Samo ne znam kako. Znam ja! Ako je Munjin stand-up ne razveseli, ništa neće. Idu dva vuka šumom. Jedan zavija, drugi odvija. Ništa. Probajmo opet. Znate li šta je to? Zeleno je, raste posvuda i ima točkove. Ne znate? Ha? To je trava, a za točkove sam se šalio. Ah, kako mi nedostaju moji drugari. Ne pomažu ni Munjine šale. Ja sam dao sve od sebe, a Kira je i dalje tužna. Kako da je pomognemo? Ja imam ideju. Možda Željka, znati Željka, može pomoći. Tako je! Sjećate se da je naša Željka, znati Željka, imala sličan problem kada se kao mala preselila u drugi dio grada. Tako je! Idemo na njen kanal! Pozdrav, princi naučnici! Zdravo, Željka, znati Željka! Evo mene uživo. Imate neki problem? Mogu li ja pomoći? Naša Kira je tužna jer se preselila u drugi grad i strašno joj nedostaju njeni drugari. Sve mi je jasno, potpuno je razumijem. Sjećate da sam vam pričala da sam zbog toga radila čak pogrešne stvari. Da. Grizla sam nokte od tuge, od nervoze, ma ne znam ni ja više od čega. Da, sjećamo se. A sjećamo se kako si otpustila tugu. Kako je tuga otišla od tebe. Da, razgovor sa roditeljima i njihovi zagrljaji mnogo su mi pomogli. Nisam se više osjećala usamljenu i tuga je jednostavno otišla. Tako je. To je dobar način da sebi pomognemo kada smo tužni. Jer svi smo ponekad tužni iz različitih razloga. Rastuži nas kada je neko nama drag bolestan, ili kada nešto izgubimo, ili kada se prebacimo u drugu školu, drugi dio grada ili u drugi grad. Imamo mnogo razloga da budemo tužni,
ali je bitno tada da uradimo šta? Da tugu podijelimo sa drugima. Posebno je važno da roditeljima ispričamo šta nas muči, šta nas to čini tužnim. Tačno, roditelji će vam najviše pomoći. Pa evo, kad sam ovo podijela sa vama, već mi je malo bolje. A sada idem da sa roditeljima razgovaram o svemu. Ponekada se učini da si sam, da nemaš druga. Svako ima takvih dana, kada obuzme ga tuga. Kad u sebi nosiš tugu, koda nosiš teret cijeli. Al tuga je mnogo lakša s prijateljem kad se dijeli. Najtužnija sam bila kada mi se razbolio moj pas Laki. Srećom, brzo je ozdravio i nisam više tužna. Ja sam bio tužna kad sam se razbolio i nisam mogao da se igram sa drugarima. Kao što ste čuli, svi smo ponekad tužni i to je sasvim u redu. Ne postoji dijete niti odrasla osoba koja ponekad nije tužna. Samo ovo dobro upamtite. Kada smo tužni, bitno je da znamo zbog čega smo tužni i da svoju tugu podijelimo sa roditeljima ili prijateljima. Jer kada tugu dijelimo, onda nas ona polako počinje napuštati sve dok skroz ne ode od nas. Odrasli to kažu da smo otpustili tugu. Upravo ste, profesore Luk. Svi ponekad budemo tužni, čak i kada se nama ništa ne desi. Da, dovoljno je da pogledamo snimke djece širom svijeta koja odrastaju u groznim uslovima, koji pate jer nemaju pitke vode, nemaju dovoljno hrane, ne mogu ići u školu, a neki žive u područjima gdje se ratuje. Ta djeca pate. Zato mi klinci, naučnici i sva djeca svijeta trebamo što više učiti, obrazovati se, voditi računa o svom zdravlju i zdravlju drugih, biti kreativni, poduzetni i pravedni, pa da zajedno popravimo ovaj svijet koji su odrasli pokvarili. Pravio sam ocjene, sada su mi sve za 5. Postoji li neki majstor da popravi ovaj svijet? Sredili smo dvorište gdje bi korov, sad je cvijet. Postoji li neki majstor pa da sredi cijeli svijet? Sigurni smo jednog dana sve će puno bolje biti. Djeca uče, vrijedno rade, svijet će djeca popraviti. Sigurni smo jednog dana sve će puno bolje biti. Djeca uče, vrijedno rade, svijet će djeca popraviti. Sada ima ljepši let. Postoji li kakav majstor da uljepša cijeli svijet? Ove šume, ove rijeke bolesne su, zašto kriti? Postoji li neki majstor koji će to popraviti? Pozdrav, klinci, naučnici. Zdravo! Imam jedno pitanje za vas. Slušamo te. Samo pitaj, jer kao što profesor Lug kaže, ko pita šta? Ne skita. Bravo, a sada pitanje. Osjećaju li roboti tugu?
Ohoho, zanimljivo pitanje. Pa najbolje da ti naša robotica odgovori. Una? Pametne glave postavljaju pametna pitanja, a evo i odgovora. Pratiš li me? Pratim. Dakle, ja kao robotica, nažalost, ne osjećam tugu. Zašto nažalost? Pa zato, jer da osjećam tugu, to bi značilo da imam osjećanja. A osjećanja su divna. Osjećanja nam govore šta nam treba. A joj, sad sam tužna zbog vas. Hvala ti što suosjećaš sa mnom. Jer jednog dana, ko zna, možda ću i ja dijeliti sa vama tugu, množiti radost i tako dalje. Kad malo bolje razmislim, možda čak i osjećam sreću što pričam sa tako interesantnom i vrijednom djecom. Da, definitivno me veseli kad vidim da su djeca ovako znatiželjna, da promišljaju i postavljaju interesantna pitanja. E pa ja ću biti vrijedna i puno učiti da postanem naučnica i da pomognem robotima da imaju osjećanje. Hvala ti na tome. Pozdrav. Pozdrav i tebi. Može li još jedno pitanje? Može. Pratite li me? Pratim te, ali ne znam šta je toliko smiješno. Ova curica je duhovita, a ni uni nije mane. Ljudska bića nisu drvo, od kamena nisu zdanja, zbog toga su ljudska bića jer imaju osjećanja. Stoje djevojčica i dječak u dvorištu. Snijeg pada i hladno je. Kaže dječak, kako je hladno, osjećam hladnoću po rukama. Pa zašto ne staviš ruke u džep? Pita djevojčica, ne mogu, džepovi su mi zauzeti, tamo su rukavice. Čekajte, zaboravili smo na našu Kiru. Pa da, Kira, Kira! Tu sam i znate šta, vesela sam. Yeah! Da, pričala sam s roditeljima, podijelila svoju tugu i ona je otišla. Tvarno? Kako? Objasnili smo da je život pun raznih događaja. Neki nas događaji razvesele, neki rastuže, a neki uplaše. I da se ti događaji stalno smjenjuju. Takav je život. I na to trebamo biti spremni. Kako da se pripremimo? Dovoljno je da znamo da se događaj smjenjuju i da će proći. Roditelji su baš mudri, trebamo slušati šta pričaju. I još su nešto uradili. Zajedno smo napisali pjesmu koja pomogla da otpustim tugu. Pa da uradim nešto što me veseli. Divno, šta si radila? Upoznala sam nove drugare i stvarno su super. Baš nam je drago. I znate šta još? Putem interneta sam ostala u kontaktu sa starim drugarima. Bravo! Pa, hoćemo li mi čuti tu divnu pjesmu koju si napisala sa svojim roditeljima? Naravno! Nekad bude teških dana.